Kako ćeš prepoznati klinca? Šifra. Oho. Ajde, vataj ti tamo, a ja ću ovdje. Ide li kako, Marko? Ajde. Radite ovdje. A što ti radiš ovdje? Izvoli torbicu. Ćao. Pa pusti, Miro, pa ajdemo kući. Aha, vidi što ti prijatelj Pepik savjetuje. A što? A to je išlo. Samo naprijed, Holm. Izvolite. Pisat ću ti. Ja ću ti odgovoriti. A ja ću onda odgovoriti tebi. Ta Božena nije normalna. Umjesto da pusti Pepika da tu uživa s nama, ona mu puni glavu s nekakvim svojim ženskim glupostima. A šta ćeš? Takva ste vi gradska dica. Ne znate guštat.